moćnici svijeta, mislite da ste bogovi, puni sebe i sile ljudske, objeljeni grobovi, u vama nije izvor života, samo ste tmina, iza vas ostat će praznina. Uzimate tuđe živote, uživate u moći, ali vaše vrijeme jednom će proći, nestat će vaša srca ledena. Od vas će ostat samo hrpa kamena. Al postoji tko može čudo učiniti, samo jedan koji može srca dotaknuti. Iako danas glas mu čujete, tvrda srca njemu otvorite. Iako danas glas mu čujete. Poštovani gledatelji, uz ovu pjesmu na dobro vam došla Sudamja. Naši gosti večeras, prije svega naša gošća večeras koja je započela ovu emisiju, je jedna vrlo zanimljiva osoba. S pravom to kažem. Ona je inače arhitektica po struci, a na duhovnoj sceni je poznata kao kanta, autorica mnogih lijepih pjesama. Jedna od poznatijih je Da te samo dotaknem. Da te samo dotaknem. Nju smo više manje svi čuli. A sada ste u ovom razdoblju Sudamje, važno za sve nas koji živimo u Splitu, u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji. Bili ste ovdje na Peristilu i sudjelovali ste u jednoj lijepoj predstavi Muka Svetog Duma, za koju ste napisali nekoliko pjesama. Jedna od njih je upravo ova koju ste nam sada izveli. Dobro nam došli. I čestitam i vama blagdan Svetog Duma, jer vaš otac je... Moj otac živi ovdje u Splitu, pa onda ja malo participiram proslavu. Naravno. Ove pjesme, ima ih 6, 5, one su nastale prošle godine. U komunikaciji sam bila sa Silvanom Dragun, koju sam 2 puta vidjela prije nego smo se čule, slučajno jedan telefonski razgovor, i ja ju pitam, pa šta radiš? Ona veli, pa nešto kreativno. Mislim, šta sad kreativno, može biti svašta. I počne mi pričati o Svetom Dujmu i meni se počeo otvarati jedan svijet za koji nisam znala. Svetog Duju znaju po onoj pjesmi, Sveti Duje neće ni da čuje. Ali onda sam najput vidjela, tu je jedna velika priča jednog mučenika, nije to samo tamo crkva Svetog Dujma na Peristilu, nego je tu početak zapravo kršćanstva i početak i upravo, jedne priče neobične. Upravo o tom početku svake godine razmišljamo kad slavimo blagdan našeg zaštitnika. Naš drugi gost je župnik Don Tomislav Čubelić, katedralni župnik. Dobro nam došli u ovu emisiju. Drago nam je da ste i vi tu. Zajedno smo nekako odabrali ovu pjesmu gdje se spominju moćnici svijeta. Dobro večer i vama i svim gledateljima vaše emisije. Pa mislite da je aktualno ovako Svetog Duju sjetiti se svih moćnika svijeta? Da, da, jer moćnici su moćni. Zato se i zovu moćnicima, i spojiti moć i znanje i upotrijebiti to u jednom negativnom, rušilačkom, zločinnom smislu, to je jako, jako opasno. Jer moćnik svijeta ili moćnici svijeta ili ljudi koji misle da su sami sebi dostatni, da su sami sebi dovoljni, da su sami sebi svrha, zapravo u konačnici postaju, što je gospođa sjajno otpjevala, postaju na jedan način baš hrpa kamenja. Ali moć je karakteristika ili svojstvo čovjeka kojeg se on teško odriče. Jer najlakše je kad čovjek dođe do neke razine moći, onda je najlakše na jedan način
uništavati ispred sebe sve one koji mu stoje na putu. A nevjernik, on isto ima sumnju. On isto ima sumnju. Njega progoni sumnja vjere, kao što vjernika na neki način izaziva ili iritira sumnja nevjere. E sad, obično ljudi koji imaju veliku moć, neograničenu moć, ili ako spominjemo Svetog Dujma, onda Dioklecijan, car, to je kult Boga, on je bio Bog. Sve što je bilo ispod, to je njemu bilo malo. I sve što mu se je činilo sumnjivim, nije ga bilo teško nagovoriti da upotrijebi tu svoju moć. Jer čini mi se negdje je Francis Bacon dao do znanja, znanje je moć. Ako netko ima neograničenu moć, ako ima tako posložene strukture, da to moći briše sve ono što je drukčije, sve ono što je etično, sve ono što je dostojanstveno, sve ono što ima svoj stav, onda je to na neki način vrlo teško, a toga je povijest puna. Mučeništvo Svetog Dujma uvijek je aktualno upravo zato što postoje moćnici svijeta. I danas živimo u vremenu gdje zasigurno postoje moćnici svijeta. Što biste vi rekli, tko su oni? Tko su ti moćnici? Ova pjesma je jako lijepa i ja sam zapazila ovo, od vas će ostati samo hrpa kamena. Čini mi se da imamo žive dokaze, prave dokaze, baš za ovu rečenicu. Mislim da moćnici svijeta mijenjaju metode. A uvjerenje i zaključak rijetko. Jer valjda je tako u životu, moćniku se je najlakše po izravnoj crti uništenja riješiti nekoga ko ne misli kao on. Dakle, imam dojam, ono što je ateističko, ideologijski, što je obučeno u jednu moć, ono samo mijenja svoju strategiju djelova. Jer ono što je radio Dioklecijan na jedan evidentan način, recimo sad, ne znam, sveti Atanazije vezan kamenom mlinski na vratu i bacite čovjeka u more samo zato što vjeruje u Boga. To je strašno. A nikoga toga ne danas mrazi. Nema. Ili e sad gledajte, mislim da su načini perfidniji. I mislim da jer moćnici, odnosno ljudi koji kreiraju ili nekakve sive eminencije ili ono što zovemo svijet zla, oni žive od zla. Imate ljudi u svijetu koji jednostavno žive od zla. Jel? Netko vam dijete otruje drogom i obogati se. Još žive svoju djecu. Još svoju djecu. Zunite. Dakle, ja mislim da kako čovjek, odnosno ljudi moći, jer zapravo u čemu je problem ljudi moći? Da sad ne bi ispalo da ne treba na neki način nekakva struktura ili piramida. Ne. Dakle, problem ljudi moći jest u tome što oni na jedan perfidan, uvjetno rečeno nasilan način žele promijeniti ono što je stav i uvjerenje ljudi koji drugčije misle i koji drugčije žive. Jer je puno je lakše ako vi imate u svom okruženju, ne znam, tisuće ljudi koji se isto ponašaju, isto misle, to život ne dopušta. Dakle, htio sam reći ovo, ljudi moći, oni zapravo čak i ne misle na sebe, ja imam osjećaj. Oni jako misle na svoju moć. Na onim što se... A zapravo bi trebalo biti obrnuto. Po svakom ljudskom kriteriju. Čovjek moći je u poziciji, dakle ovo kad govorimo o moći, ne mislim samo da je on bogat, nego moć intelekta, moć struktura, moć djelovanja, društvenog, donošenja zakona. Dakle, ovo sam htio reći. Čovjek moći bi zapravo trebao biti obrnutog djelovanja. Zašto? Jer čovjek moći je u poziciji puno više učini dobra nego vi i ja. A nažalost to tako u životu često ne bi. I sad, kad je riječ o Svetom Dujmu, to je zapravo jedno vrhunsko svjedočanstvo. Zamislite i drugu logiku života. On zna da će biti ubijen. E, ali ne popušta. Što hoće reći?
ima istina od kojih nema uzmica. I ono što je zadivljujuće kod mučenika, sve gledajte te mučenike, ne mrzi nikoga. Čak ne jauču. Sad, koja je to snaga iznutrine, snaga duha, da netko može to podnijeti, u tom bi svjedok. To je Božja veličina, to je snaga duha Božjega, s kojom sigurno ti ljudi mučeništva su živjeli. A ako mi mislimo da je na neki način moć ili protubožja sila ili ateizam ili bezbožstvo, nije on sišao sa scene. On je sami na pamet pada, čini mi se da je profesor Matolić u knjizi Nevjera je vjera u četiri oka, ako se ne mogu ga citirati, ali ateizam je vrlo živ, vrlo pokretljiv, vrlo elastičan. I on se pretvara, i njega se pretvara u religiju. Znači, jer vrst religije, ako ja kažem, ja ne vjerujem u Boga, vjerujem nešto drugo. Dakle, njega se pretvara. Dakle, novi ateizam izvuče iz onog što je stari ateizam, pod navodnicima, on izvuče ono što njemu odgovara, što mu ide u prilog. Pa gledajte, recimo, u društvu, u našem društvu. Kad su počeli problemi s crkvom? Kada je došla Hrvatska država? Kako to mislite? Prije nije bilo? Ne, prije njih bilo previše. Se razumijemo, ne pravdam ja prije. Nego, hoću reći, nove metode, novi oblici, nove vrste ateizma su na neki način ubrizgavane ono što je... Mislite opasnije? Pa vjerujem, puno puta je opasnije. Jer je prikrivenije. Puno opasnije jer je prikrivenije, jer je pod firmom slobode, jer je firmom nekakvog... u okruženju nekakvog bogatstva crkve, nekakve moći crkve. Dakle, stvar je vrlo prenapuhana. I sad, vi kad stvarate takvo mijenje, to je jako opasno. Mm-hmm. Na taj način, kad stvarite negativnu sliku apsolutno, od crkvu, ljude ćete udaljati od crkve, od Boga, da. I to ide tim tijekom. Jer vjera ne može postojati u nekakvom golom stanju. Čistom stanju. Ona je određeni oblik života ako čovjek... Ali vrlo često se oni koji to čine pozivaju na to, ma nisu oni protiv vjere, nego protiv institucije, da, protiv da, bogatih da, svećenika, da, protiv recimo, onog što nam ne uvijek treba. Da, to, uvijek to, je isto. Dakle, ne napada se ta potreba za religioznošću, nego... To je provjereno. Meni uvijek padne na pamet kad je Sveti Pavao na putu za Damaskom, da kaže, Savle, zašto me progoniš? Pa ko si ti da te ja progonim? Ja sam Krist. Pa ja progonim kršćane, jer zapravo, što je problem? Vjernik je problem jer vjeruje u Boga. Mm-hmm. Krist je sebe identificirao očigledno sa crkom. Apsolutno. I tako bi čovjek trebao sebe identificirati u vjeri s Kristom, koliko je moguće. Gospođo Morsan, evo, što vi kažete na svijetu? Sizgoreo Morsan. Ne odričem se ovog svog. Od svog tate koji živi u Splitu. Prezimena ovog. Može samo Daniela. Daniela. Ovo je dugačko sve. Napisali ste puno lijepih pjesama, evo ovo što ste napisali, što smo večeras čuli, govori u prilog tome da jako promišljate našu i društvenu stvarnost, ali ono što moramo kazati, što naši gledatelji moraju znati. Vi ste, naime, ja sam tako našla na internetu, vi ste zapravo obraćenica. Vi ste odrasli u katoličkoj obitelji, primili sakrament, ali onda ste negdje otišli, čula sam da ste se bavili transcendentalnom meditacijom, jogom, sve je tu bilo. Ja sam osoba koju sve zanima i puno čitam i uvijek sam čitala i tražila i kopala, ali nisam imala iskustvo Boga, ali dobila sam ga u ratu kad je moj muž išao na ratište i ja sam se užasno prepala. Sve dok on nije otišao nekako funkcionira. Jedan put sam se prepala šta ako se ne vrati. I tu sam pala pod zid i sve moje metode, tehnike, ništa više nije funkcioniralo. I kuda ću, šta ću, jedna moja prijateljica je išla na vjeronauk kod Franjevaca na Kaptolu gore u Zagrebu. I ja sam išla za njom i znam da je bilo znakovito. Na misu sam došla već, ja sam s 9 godina izašla iz crkve. Dođem na misu. I čitanje na ambonu, čita. Čekajte, svećenik. Za 9 godina ste zadnji put prije toga bili na misi. I onda je 28 godina trebalo se vratiti. 28 godina niste išli. Uh-huh. I kad sam čula čitanje iz Svetog pisma, ja sam počela plakat. To je ono, poslije sam tek vidjela ono... Što vas je toliko ganula? Pa vjerojatno snaga Duha Svetoga. To je nekima čudno, možda će mi sad biti čudno kad ja to govorim. Znam kojima će biti čudno. Jer niko u svom
Niko u svom selu, niko u svom domu nije prorok, pa neću biti ni ja. Snaga Božje riječi. Mislim da su rekli, to vam je ona, znate. Ma da, ja sam za neke prolupala, jer ko je vidio sa 37 godina jedan put totalno okreneš svoj život. Snaga Božje riječi, ono reže bubrege, moždinu. Zaista, Božja riječ ima snagu. Ja ne znam, mnogi ju ne osjete, ali ako si ti određenom, u jednom stanju gdje naprosto nemaš više šta izgubit, nego otvoren si Bogu, pa šta bude, onda i tu riječ primaš na jedan čisti način, bez predrasuda. Jer ja sam trebala pomoć, niko mi nije mogao pomoć. Naravno, onda sam imala evo, baš ovakvu sliku koju imate vi u studiju, ali u onome pozitivnom dijelu, ona satorinskog pokrivača. Ja sam gledala tu sliku, rekla sam, šta me gledaš, učini nešto, nek moj muž bude do Badnjaka i nek se vrati. I točno je tako bilo. To su tako neobične stvari. Ja sam se obratila i počela sam ići u crkvu. Počela sam čitati, slušati, razgovarati. Druge ljude sam upoznala. I onda se je za 2 godine desilo da sam počela komponirati. Ovako. Samo. Da te samo dotaknem, rekli smo najpoznatiji. Ona je 99. nastala. Da te samo dotaknem, onako baš iz srca. Je. Ja sam molila. To je vaša želja da. Srca. Samo je, da ja sam bila na jednom seminaru duhovne obnove i molila sam Isusa za izlječenje tijela. Nisam dobila to, ali dobila sam izlječenje srca. Mm-hmm. I pošto sva izlječenja kreću od izlječenja u duhu, tako se pomalo počelo to sve naslagivati. Da čovjek izliječi svoje emocije povrijeđene u prošlosti, u sadašnjosti. Povrijeđene i naprosto emocije. Pa da, pa kako ne, pa svi imamo povrijeđene emocije. Neću biti patetična, ali moji se roditelji rastali i tu svako dijete bude povrijeđeno, bez obzira kako to odrasli srede, ali zato kad se neko treba rastati, ja ako imam prilike pričam s ljudima i sa dva para sam imala baš komunikaciju da ih odvratim od toga. Jer niko ne zna kako je djetetu koje je iz rastavljenog braka. Možeš imati za jest i za pit i za obuć, ali djeca se, ko da se u sebi rascijepa, jednu podjelu naprave i to te cijeli život na neki način prati. Ja znam, jedna osoba rekla, dosta mi je više te djece rastavljenih roditelja, ali to je činjenica. I baš mi jedan prijatelj rekao, tebi je bol produbila dušu, zato znaš fine pjesme raditi. Pa to je uopće poznato. Pa je. Kad ljudima sve štima, kad im sve ide, nemaju nijakav napor u sebi napraviti da nešto prevladaju, samo im se tako slaže, kao imaju sreće u životu. Često takvi ljudi znaju biti možda i površni, prazni. Mm-hmm. I onda se, isto su jako pobožni, cijeli dan se klanjaju jednom Bogu. Ja mislim da je taj najcjenjeniji, a to je novac. Svaki dan mu se klanjaju od jutra do sutra. I sve ovo drugo je malo čudno. Ali valjda postoje ljudi koji imaju taj duhovni vid otvoren i osjećaju tu jednu drugu stvarnost iza ovoga što možemo pipati, pomirisati sa svi i osjetiti sa svojih 5 osjetila. Postoji još ono jedan duhovni vid, duhovni sluh i tako dalje. Tko uopće može zacijeliti te emotivne rane ljudi? A rekli ste da ih svi imaju. U istinu jesu. I vjerojatno kad Kric kaže da ne sudimo jedni drugima, to je zato što mi zapravo ne znamo. Da, mi ne znamo šta u nečoj udutrašnjosti stoji. Zašto netko čini nešto? Koje ne. Su emotivne rane? Ja sam shvatila kroz nekako svoje životno iskustvo da te onaj koji je sretan, koji je ispunjen čovjek, da te neće nikad povrijediti. Može nekad nenamjerno nešto. Ali samo oni koji su duboko u sebi povrijeđeni, onda siju tu povredu dalje. Mm-hmm. I je to li, se samo grana. Je li to objašnjava moćnike svijeta, Don Tomislave? Vjerojatno je svatko je moćan u nekom svom okviru. Ili, to je s jedne strane. S druge strane, ovo što gospođa govori, uvijek mislim da u tim ozljedama braka, ljubavi, odgoja, zapravo, gledajte, to može, razvod se događa u ime ljubavi. Onda
i suprug i supruga žale djecu, a nitko radi djece ne ostaje u braku. Mislite u ime ljubavi da se događa? Jer ne može reći ja... Mm-hmm. A žele ljubav pa da, ne mogu imati, dakle, pa će jer, naći na drugom mjestu. Jer treba jaka karika za neki izlazak. A ona je zapravo dvostruka. Jer svatko zna da izlaz iz braka eventualno pravda se nekakvom ljubavlju drugu. I mislim da bi tom fenomenu ili tom doista problemu nekako, ja u ovom momentu ne znam što i kako, ali bi trebalo pristupiti sasvim drukčije, puno ranije s mladim ljudima i to izravno o tome razgovarati, bar oni koji žele doći do mjerila ili čuti ono što crkva o tome govori, jer malo me strah to, gledajte, mladi ljudi dođu kad oni sve definiraju u brak. Kad vi ništa ne možete nego vjenčati. Kad nijedna druga ideja ne može past na plodno tlo. Zašto? Jer su oni svojim dugogodišnjim poznanstvom, vezom, odlučnošću, izborom, datumom, salom, uzvanicima. Dakle, nema više gdje past nekakva slobodna ideja koja bi razmišljala koju to vrijednost ima ili ne. To je nevjerojatno. Recimo, imate ljude sa 500 uzvanika i za 2 mjeseca se razvedu. To neki idoli, kako to? Ne znam pojma. Jesu li to opasnosti, evo, koje ste na neki način ispomenuli kad govorimo o moćnicima svijeta? Upravo vrijednosti koje na neki način žele dovesti u pitanje ti neki moćnici svijeta. Da, vjerojatno da i to. Jer gledajte kad ljudi razgovaraju nešto, onda kažemo vama ovako. Ja to mogu i ja ću to učiniti. A više nitko ne pita je li to etično, je li to moralno, je li to humano, je li to ruši neka druga bitna svojstva u karike, u ljudskom životu, u društvu, u osobi, u obitelju. To nitko ne pita. Nego najveći broj ljudi, ja mogu i ja to činim. Zloporaba ja imam pravo, slobode. Apsolutno. I to, apsolutno i to. Mm-hmm. Ali Isus je rekao isto moćnicima svijeta, oprosti im, Bože, ne znaš šta čine. Da. To je ono, ali... Sad, teško dobro je... Teški odgovor. Dobro je ako bi bilo tako, ali šta ako znaju što čine? E, da. Što ako znaju što čine? I što će kršćani u ovom svijetu? Želimo biti aktualni? Koja je to naša suvremena arena u kojoj nam se boriti? Kako postupati? Na koji način odgovoriti? Možda mogu ja spjesmu. Možete i s pjesmom, naravno. Ko ti snagu daje? Ti mi snagu daješ, za mene se boriš. Ti preda mnom hodaš, nosiš moj križ. Znam kome povjerovat. Šalje, ko me prati na putu tom. S tobom ću izdržati, s tobom ću pobjediti. Snagu ti da. Mi filozofiramo, čini mi se. Jednostavno. Mislim da su u povijesti 2000 godina Kristove crkve bilo puno težih vremena. Dakle, možda kad kažete kako izdržati što radite. Ovo je za svetog Duju pisao. Da, gledajte. Mislim da bi vjera u Krista prvo trebala biti puno osobnija. I trebalo bi je biti. Da. Vi ste prije ovog razgovora rekli da mislite kako zapravo velik broj ljudi uopće ne vjeruje. Ne, dobro, to je broj jedan. Broj dva, Kristova crkva ne ovisi o broju. Krist nikad nije imao mase za sobom. Jedino kad su ga osudili i kad su jeli kruh. I kad su klicali Hosanu. To je spada u taj proces.
Dakle, mislim da bi vjera u Krista trebala biti osobnija. Mislim da sve ovo što se događa, da sad ne bi čovjek dobio dojam, gledatelji, da smo mi neki savršeni, ne. Nego jednostavno da to i nama pomogne da mi filtriramo svoje sadržaje. Mislim da i u ovoj godini vjere trebalo je to puno efikasnije i efektnije. Kad to kažem, onda mislim. Možda smo mogli u ovoj godini vjere malo skinuti prašinu i ono što prekriva bit vjere. A bit vjere je? A bit vjere je da živi Bog ima utjecaj na moj život i moje ponašanje. Sve drugo neće dati rezultat. Zato je bilo strahovito važno, jer gledajte, ono što ja vjerujem ili ne vjerujem, to određuje moj život. To određuje moj život. S druge strane, recimo, nama vjera treba sada. Dakle, sad sa vama dođe čovjek, vi razgovor, a govori, ima 100 godina, bilo je to drugčije. Ma uopće me ne zanima kako je bilo 100 godina. Da. I to, to za mene ne znači ništa, uvjetno rečeno ništa. Mogu iz povijesti vidjeti određena svjedočanstva i to. Nego, vjera sada meni treba. Vjera je, odnosno to je uvjerenje da živi Bog zahvaća sadašnji trenutak. Možda mi u ovom trenutku, kad je svijet puno više ravnodušan, dakle, vi sad imate ljudi, s jedne strane, borbenim riječima, s druge strane imate ljudi, pa govori, baš me briga, neka govori. Dakle, htio sam reći to... A to neki zovu tolerancija? Da, nije to tolerancija, nije to tolerancija. Dakle, htio sam reći to, vjera je teška, zahtjevna. Zato Krist govori svom slušateljstvu apostolima, kad dođe sin čovječi i da li će naći vjere na zemlji. Ne da neće, nego taj put, to oblikovanje u vjeri, to je strašno teško, strašno je to teško. Rekli ste zahtjevna, ali pretpostavljam, ako je zahtjevna, da to ne znači da nije moguća svima, nikad, svakom čovjeku, neovisno o njegovom stupnju naobrazbe. S tim se slažem. S te strane je jednostavno. Da, ali sve su velike sadržaje jednostavne. Recimo, voljet muž ženu i žena muža je sasvim jednostavno, ali ne ide. Ne ide uvijek. Znate, odgoji dijete na oko, pa to je jednostavno, dijete se rodi. Mislite da je to jednostavno. Ali zašto bi ovo bilo jednostavnije od toga? Znate, dakle, ovo hoću reći. Ono što se čovjeka toliko ne tiče, on misli da je jednostavno. Dakle, jednostavne stvari su lijepi sadržaj, oblikuju život, ali oni su teški za ostvariti. Jel? Ali kad su u ljubavi, onda to već poprima jednu drugu dimenziju. Da, bez daljnjega. U svakom slučaju, vjera je izuzetno zanimljiv fenomen. Znate, izuzetno zanimljiv fenomen, dakle, to je u biti odnos prema nekome ili s nekim koga ne vidim, a izvrsno utječe na moj život. Izuzetan dar. Da, i dar. Zovemo ga dar. Je, i dodajte tome, podar spada milost, da. I dodajte tome, i izbor. To, dakle, s jedne strane dar Boga, i s druge strane izbor čovjeka. Jer vas, upravo to želim pitati, svi ljudi, pretpostavljam, svima je ponuđen dar vjere. I sad, zašto ste vi, Danijela, rekli da? Kako se vama to dogodilo da ste vi osjetili Krista, da ste samo željeli, ono, samo da te dotaknu? Mislim da ima negdje u Bibliji, ono, iz nevolje ljute. Kad ljudima sve ide, onda ne treba im Boga. Sami su sebi, Bog sebi mjerilo. A ovo se desilo na neki način, po krivim crtama Bog pravo piše i u nevolji možeš pronaći jednu veliku vrijednost. A ja sam ga dotakla. Hoćete to da spjevam? Možemo to negdje ostaviti za kraj, to kako ste ga dotakli, ali evo i vi ćete se složiti, Don Tomislav. Zamislite kad bi ljudi bili u Bogu, s Bogom, zahvalniji Bogu, vjerojatno bi bilo i manje nevolja u životu. Jer valjda kad Bog vidi da ne ide drugačije, onda dopusti nevolju, pa mu se čovjek radi. Da, čovjek to može sam zapravo, i Bog reagira na nevolju. Meni sad pade na pamet da Gospođa govori, kad Jahve govori Mojsiju u Starom Zavjetu, čuo sam nevolje svoga naroda. Dakle, nevolji ili patnji, ili muci, ili tjeskobi, ili boli, mi uvijek dajemo negativne predznake. I nisu poželjne, da budemo nečisti. A svatni izmjeli, ako može. Ali, to je daleko dublje,
daleko efikasnije, daleko humanije oblikovale ljude nego sve naše površne radosti. Da. To ja često ponovim kad imate srednjoškolce, onda, na primjer, kako ste prokaže, slavili smo rođendan, kako je bilo, govori, bio je tulum, opili se i to je to. Ali kad vi razgovarate s čovjekom boli, patnje, he, to su romani, to vi ga nemate pravo zaustaviti, vi ga morate oslušati do kraja. Dakle, i nevolje Krist primjećuje, apsolutno, i on nikad nije držao predavanje o patnji. On nije držao ni predavanje o ljubavi, nego kaže ovako kao ja. Znate, mi držimo predavanja o patnji, mi držimo predavanja o ljubavi, onda čak mislimo puno puta i ono što bi se određeni broj ljudi trebao pridržavati, to ne vrijedi za mene. Dakle, Krist nije posjeo ljude pa im kazao, slušajte, ja ću vam sad održati predavanje kako će to biti na Veliki petak. Ne, ne, nego je on to prošao i zato, ne znam, pred dvije nedljike, ljubite jedne druge kako, onako kako sam ja vas. To je to. A onda mnogi kažu, ali on je Bog. Da, ali... A što ću ja, ali, čovjek? Samo malo. Ako ne možemo u 100% mjeri, možemo sigurno 2% više nego to činimo. A puno puta bi to bilo dovoljno. Kao što se voda na jedan stupanj ili smrzne ili ne smrzne. Mm-hmm. Daniela, što vi kažete? Htjeli ste nam zapjevati o nevolji, ali ja bih prije da nam kažete nešto o svojim nevoljama. Kojim? Ima ih, ono. Pa nekako se čovjek s nevoljama nauči i živjeti i svačaš život kao jedan sloj, pa patnje, pa radosti, pa ovo, pa ono. Dolina suza. Dolina suza, pa dolina radosti. Nije ovo, recimo, kad ste vi govorili, kad čovjekom patnje govorite, morate ga pustiti. Ali patnja ne isključuje da imate jednu radost. Da. Radost. To je osmišljenje. Da. Mnogi ne mogu shvatiti. Kako možeš patiti i osjećati radost? Ja sam imala tako jedno zanimljivo iskustvo. Neću u svom životu patnjama to. Nego jedno zanimljivo iskustvo, mogla bi ga staviti u mistično. Ljudi vole mistiku. Mislim, ne možeš pjesme pisati ako nisi pomalo mistik. Bila sam jednom hodočašću u Jeruzalemu i bilo mi je dosta... Patnički sam provela to hodočašće, ali sam kasnije shvatila da vjerojatno ta patnja trebala biti da bi ja prošla kroz jedan prorez u onu jednu drugu stvarnost. Hodala sam, šetala sam, imali smo slobodno malo po Jeruzalemu starom, htjela sam kupiti djeci maloj majčice, ono je da ima štampan, ono je nuarku, pa deve i tak, a ja se ne znam pogađati kad prodavač pita koliko treba platiti, a ja mu dam. I ja, naravno, meni engleski govori ono kao, on očekuje da se ja pogađam s njim, ne znam se ja pogađati, ja samo znam pjevati. On mene uzme za ruku, otpelja me u dućan preko puta svog dućana, posjedne na hrpu tepiha i veli, pjevaj. I šta ću ja, jedino mi pala na pamet da te samo dotaknem. I ja pjevam, naravno, bez gitara, bilo je ono, kad kažu neki na suho, ja pjevam i u tom momentu razmišljam, Bože, ti ga dotakni na svoj način, mislim, svi su ljudi otvoreni za Boga. U kojoj vjeri jesu, ja ne znam, niti je moje da pitam. On je gledao mene kod da sam pala s Marsa, ja sam otpjevala i on mene ono pozove da idemo na pivo. Ja sam rekla, ne, ja pijem vodu, a ja sad moram ići. Za menom, oni još neki su gledali, zbilja, to je nekakva čudna atmosfera bila, ali ja sam se osjećala kao u nekakvom zlatnom balonu. I par sekundi nakon toga našla sam se na jednom raskršću, jednom trgiću u gradu i nešto me zaustavilo. Ja ne znam, jesam stajala minutu, dve, deset, pet, izgubila sam osjećaj prostora, vremena. Ja sam samo imala osjećaj velike, velike ljubavi. Kao da sam ono dotakla Boga, ne znam, ja imam pjesmu da ti dodirnem haljine, ali ja sam, kao da sam ušla u samu srž ljubavi i tu sam naprosto imala spoznanje da smo svi mi jedno, svi mi ljudi, čovječanstvo. Neki su toga svjesni, neki nisu. I totalno besmisao bilo kakvog sukoba, ono,
nema smisla. Ono što Isus kaže, okreni drugi obraz. Dakle, vi ste pjesmom posvjedočili. Ja sam posvjedočila čovjeku vjerojatno i druge vjere. Kad na hrvatskom jeziku ste pjevala. Ja sam pjevala, da, ali meni mnogi kažu koji ne znaju jezik. Isto kad sam bila prošle godine u Jeruzalemu, nakon Getsemanija gdje sam pjevala na misiji, pjevala sam jednu pjesmu u križnom putu svoju isto, jedan crni dečko iz Angole, onako bijele zube, bijele bjelošnice, drži se za srce, veli, vi biste mene taknuli u srce. O čemu se radi? Onda sam mu tako malo pričala, rekla sam mu da ta pjesma neko je na YouTube stavio, da si pogleda naš. Tako da ja vjerujem da postoji ta snaga Božja, Duh Sveti, koji gdje ne moramo razumjeti tuđi jezik, ali on ti daje razumijevanje i daje ti ono nešto što ti srce liječi, dušu liječi. A mi se samo moramo prepustiti. Samo jedna pjesma može čudo učiniti. To je ono što ste vi govorili. Nije važan broj. Ne, to sigurno, recimo, iz druge strane... Osobni kontakt. Da. Iz druge strane, recimo, jako bi važno bilo shvatiti. Svijet je ovakav kakav je, ali mi drugoga nemamo. I u ovom svijetu, kakav god on bio, uvijek ima prostora za ono što je vjera, za ono što je svjedočanstvo. To je neupitno. E sada, ja stoji čovjek na stanovištu, dakle, nije isto je li za istinu svjedoči 5 ili 500 ljudi. Ali puno puta istina je ona koja nađe put ako je čovjek bude njezin svjedok ili njezin pratilac ili njezin tražitelj. Ona njemu dođe. Recimo, ja slušam sad ovo što gospođa govori, to je zanimljiv život i na neki način čovjek svijet drugčije vidi kad vjeruje u Boga. Sve drugčije vidimo kad vjerujemo u Boga. Čovjek vjeruje drugčije vidi svijet nego čovjek ne vjeruje, znate. Koliko god to nama izgledalo... I treba bi biti više čovjek radosti. Apsolutno. I osim toga... Evo, Daniela baš ima neki radostan pogled. Je, to je izuzetno veliko. Onda osim toga mi moramo biti svjesni da vjera živi s nevjerom zajedno. A da, pa ima momenata, da. Kriza. Sve to ima, ali to, kriza ili momenti krize, to bi bio nekakav znak raščišćavanja ili jasnoće da čovjek. Ali vjera živi s nevjerom skupa pod istim krovom, u istom srcu, u istom čovjeku, u istoj obitelji, u istom društvu, u istoj crkvi. Jel? I nama se boriti. Apsolutno, s nevjerom, sa zlom samima sebi. Da ne bismo mislili da su moćnici neki drugi. Da. Pa jer, kao su drugi, kao što kaže. Jer u oblikovanju života teško je to na neki način imati na umu, ali nitko nije legao kao vjernik, a ustao kao nevjernik. Sigurno je čovjek napravio puno predradnji koji su ga do toga doveli, a da ih ne želimo ili nismo svjesni. Jel? Dakle, niti je netko legao kao nevjernik, ustao kao vjernik. Ne. On je isto u svom životu napravio puno predradnji koji su ga doveli u to ozračje vjere. Nekad nismo svjesni toga. Apsolutno, jer na kraju krajeva i Bog je na djelu. Zašto bi mi sad sebi umišljali da smo mi oni o kojima Krist ovisi. Mi smo njegovi svjedoci, ali on može naći 100 puteva kako će izdržati. Svako je zamijenjiš, da. I cijeli život je to pre nama da hodamo, da se borimo sa samima sobom, sa zlom u svijetu. Evo, Daniela, hoćemo li zapjevati o nevolji? O nevolji? Koju? Hoću ono da te dotaknem? Može. Neka naši gledatelji, tu smo pri kraju razgovora, neka ovo bude ipak je naš veliki blagdan, zaštitnik, obilježimo ga pjesmom. Ja vjerujem da ga i Sveti Dujam dotaknuo kad je onako išao hrabro. Sve moje molitve
i dodirnem ti haljine, moje srce bilo bi cijelo, sve rane bi nestale. Da te samo dotaknem i dodirnem ti haljine, moje srce bilo bi cijelo, da te samo dotaknem. To je istinska čežnja svakog čovjeka. Biste li se vi s tim složili, vam to mislav? Svima je nama čovjek koji želi dotaknuti Boga. Da. Samo taj pojam doticaja mi često puta shvatimo u jednom fizičkom smislu, recimo, ne znam, kao kompirio ruku, da. Svakako, Krist ima bezbroj puteva kako to može učiniti. I naše je nas kao ljudi je pokušati istrajati u tom, na nekim traženju, recimo tako, istine. I onaj koji traži, traga dovede do nje. Tu nema dileme. Kako jest da jest, koliko god problema, koliko god smo slabi ljudi i grešni, život s Kristom je pa drugčiji. I mirniji, i drugčiji, i radosniji, ali kad kaže mirniji, ne mislim u smislu nekakvom vanjskom kao pitanje rata i mira, nego mirni na način da čovjek osjeća nekako u dubini svog srca ono što je nekako stupanj smisla, stupanj da ima netko tko ga štiti, tko pouzdanje, na kojem gradimo pouzdanje, u kojem je stvorenje nekakve ljudske nade i da taj netko ima svoje ime i da je učinio za čovjeka puno. Krist je sigurno učinio puno, sve što je mogao, dalje nije mogao. Evo, i poželjet ćemo našim gledateljima baš na blagdan Svetog Dujma da i oni to osjete, kako je Krist za nas učinio puno, najviše, imamo sve što nam treba, moramo samo surađivati. Što biste vi, Danijela, rekla našim gledateljima danas na blagdan Svetog Dujma? Pa, sveti su nam na neki način uzor, ne po nekakvoj vanštini, nego po onome smislenom ponašanju. Po pouzdanju Boga, po predanju. Jedan mi je prijatelj jedan put rekao, nema ti poslanja bez predanja. Zato predaješ mu sve svoje darove, sve svoje dobre i loše strane, pa da on preobrazi na jedan način koji nama možda ne mora biti ni jasan. Ne moramo baš sve ni razumjeti. Mislim, čovjek hoće puno razumjeti, ali neke se stvari dešavaju kao mala čuda u našim životima. I bit će sve bolje. Ja vjerujem da će tek tada sve biti bolje. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam, Danijela, što ste nam i pjevali i govorili. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji, evo bila je to emisija Vidljivi tragovi, blagdanska emisija. Još jednom, na dobro vam došla Sudamja. Nadam se da ove riječi koje ste čuli u ovoj emisiji, da će vas potaknuti na neke promjene u životu.